Jeste li već posjetili Ilok? Ovaj gradić na Dunavu obično se spominje kao najistočnije naselje u Hrvatskoj. Grad je to bogat povijesnim spomenicima, te jedno od vinskih središta kontinentalne Hrvatske. Moje ime je Tomislav. Turistički sam vodič i u ovome videu povest ću vas u otkrivanje 10 najzanimljivijih mjesta i doživljaja koji vas očekuju u Iloku. Pođimo dakle u razgledanje 10 najvećih atrakcija na području Iloka. Prvih 6 nalazi se u staroj gradskoj jezgri. Staru gradsku jezgru Iloka okružuju zidine koje potječu iz 15. stoljeća. Uz zidine se pruža gradski park, odakle možete uživati u lijepom pogledu na Ilok. Drugo nezaobilazno mjesto za posjet Iloku je Stari Podrum. Sam podrum potječe iz 15. stoljeća. Smješten je 12 metara ispod zemlje i idealan je za čuvanje cijenjenih iločkih vina. Podrum je u vlasništvu tvrtke Iločki podrumi, a uz njega su i kušaonica vina, restoran, suvenirnica, čak i apartmani. Odmah u blizini starog podruma je dvorac Odeskalki. Ta je građevina nastala u 18. stoljeću, na mjestu još starijeg dvorca iz srednjeg vijeka. Vlasnici dvorca, talijanska plemićka obitelj Odeskalki, koristila ga je uglavnom prilikom dolazaka u lov i berbu grožđa. Danas je u dvorcu smješten muzej grada Iloka. Tu možete uroniti u bogatu povijest ovoga grada, no vodite računa da muzej subotom i nedjeljom ne radi. Osim uz posebnu najavu. Četvrto mjesto na našem popisu zauzimaju Franjevački samostan te crkva Svetog Ivana Kapistrana. Obje građevine stoje na ovom mjestu još od srednjeg vijeka, pri čemu je samostan djelomično smješten u nekadašnjoj gradskoj kuli. Samostan posjeduje i vrijednu muzejsku zbirku, koju možete razgledati uz prethodnu najavu. Inače u samostanu je moguć čak i smještaj. Na 5. mjestu su 3 pomalo neočekivana spomenika. To su turbe, odnosno mauzolej nepoznatog turskog velikaša, zatim hamam, nekadašnja turska kupelj, te spomenik vojnicima Crvene armije, mahom Ukrajincima, Rusima i Kazahstancima, koji su stradali na području Srijema potkraj Drugog svjetskog rata. Sva 3 spomenika možda će vam poslužiti kao zanimljiv fotostop. 6. mjesto na koje možete svratiti dok ste u povijesnoj jezgri je Kurija Brnjaković.
To je rekonstrukcija originalne kurije iz 18. stoljeća, koja danas služi kao centar za posjetitelje s turističkom zajednicom i manjim izložbenim prostorom. Nakon obilaska stare gradske jezgre, vjerojatno ćete postati gladni. Zato je na 7. mjestu istraživanje iločke gastronomske ponude. Na području Iloka nekoliko je kvalitetnih restorana, no jedan se ističe svojim posebnim položajem. To je hotel Dunav, smješten uz samu rijeku i malu pješčanu plažu. Njihov restoran poznat je po ribljim specijalitetima, a mnogi ovamo dolaze kušati njihov fiš paprikaš bez kosti. U ponudi hotela je također i vožnja ovim brodom. Poželite li pak kavu ili čašu pjenušca s najljepšim pogledom na vinograde i Ilok, svakako se uputite na Principovac. Ovo imanje nekad je pripadalo već spomenutoj obitelji Odeskalki, a danas služi kao turističko naselje s brojnim zanimljivim sadržajima. Nezaobilazna aktivnost u Iloku je kušanje vina. Uz već spomenuti stari podrum, na području grada svakako posjetite i manje obiteljske vinarije. Put do njih označen je smeđom turističkom signalizacijom, a jedna se vinarija izdvaja po tome što je smještena u okruženju nepreglednih vinograda, u zaseoku Radoš. Naravno, kušanje vina možete nadopuniti i brojnim domaćim specijalitetima. I na kraju, ostane li vam još energije, istražite i sela Iločkog kraja. Iako u nazivu sadrži riječ grad, Šarengrad je zapravo selo, i to prvo selo uzvodno od Iloka. Na brežuljku iznad sela nalaze se ostaci srednjovjekovne utvrde iz 15. stoljeća. Osim utvrde, znamenitost Šarengrada je i franjevački samostan sa crkvom Svetih Petra i Pavla. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. Ako volite istraživati povijesne znamenitosti, iz Šarengrada se možete uputiti do Bapske. Iako je danas malo selo, Bapska je poznata kao važno arheološko nalazište. Od lokalnih znamenitosti izvan mjesta krije se crkva Svete Marije, koja potječe iz 13. stoljeća. Uz nju je i ova kapelica s malim izvorom. Dolazite li u Ilok iz smjera Hrvatske, nemojte se iznenaditi kad se nađete oči u oči s mamutima. Ako se pitate što rade mamuti u selu Mohovo,
Nije na odmet znati da su tu 2012. pronađeni ostaci vunastog mamuta i nosoroga stari više od 10.000 godina. Nakon toga uslijedila su nova istraživanja kad je nađeno još drevnih životinja, što je ovome mjestu nadjenulo ime Dolina mamuta. Nadam se da vam je ovaj video dao ideju kako popuniti vaš dan na području Iloka. Šarm ovoga gradića krije upravo njegova kombinacija ruralnog i urbanog, povijesti i hedonizma. Iako je iločki kraj u zadnjem desetljeću pogodio val iseljavanja, njegova turistička priča se razvija i tako ovom području otvara novu šansu za razvoj.